I pozdrav YouTuber, danas sam ovako danas ću vam pokazati kako da nađete ovako lijepe slike kao što su i u meni, pogledajte to. Naravno, ajmo odmah treću stvar. Uđete u Google, uđete ovaj link, ovaj ću link ostati u descriptionu, pa hajmo. Vidite sad evo, odmah na početku. Imate, vidite ovo, imate isto ovo, evo sad ću ja naći kako lijepu sliku. Da može, evo, kao, znači kako su ovako prirodno slike. Ima i tu igrice, asnici i tako dalje, imate vidite ovu subaj, eto, u stvari ovo ćete vidjeti. Koliko su lijepo slike da imate se da birati 5-6 slika. Evo ga asnic. No i igre, sad ću mi, mislim da ovo neću igre. Motors, nema igre. Ima Computers. Nema igre. A Computers su, mislim, tu igre. Sad ću, evo ga, napravimo sad sports. Vidite, ima tu za futbol, to. Evo ga, liga, evo ga, ovo ću staviti. Znači, što ću trebate su samo sada prenesete u svaku malo. Meni je lakše. I idete, sad ću pokazati kako ostavite. Idete ovako, desni klik na ovo, imate ovo formate, idete set as desktop background, opet ovdje vidite sve Ronaldo, Messi i tako dalje. Ovo ćemo sada izbrisati. Pokačka malo. Evo ga. Sad ću vidjeti. Eto ga. Eto ga, i to je to. Tako, ostavit ću vam naravno ovaj link. Pa vi sebi to birajte. Eto. I to je to. Hvala što ste gledali video, vidimo se.